dvije tako osobe da. Koje su prisegnule da preuzimaju ovlast. Da, da. Gledajte, to je samo, da, to je još jedan primjer. To je još jedan primjer potpunog obesmišljavanja institucija koje imamo. Znači, sve se obesmislilo. Mi zaista živimo u ono gaslightingu. Sve se obesmišljava. Nikakvog smisla više nema primjerice funkcija Sabora. Jer premijer je taj koji će proglasiti kad će se raspuštati Sabor. To neki misle da je normalno. To nije normalno. To nije normalno. Mislili smo da bi bilo normalno da kad neko prisegne, ja, da postane glavni državni odvjetnik. Evo, to više isto nije normalno. Ne, normalno je nešto drugo. Normalno je onako kako paše premijer u tom trenutku. Znači, mislim da ne govorim o ovim situacijama, pa dajte se sjetite, je li bilo situacija da premijer proziva ono DORH i USKOK kako će riješiti neko tehničko prethodno pitanje nadležnosti u istragi. Pa mislim, jel kužite dokle je to došlo? Tako da ni ovo ne čudi. I da, imamo situaciju. I da, možemo pisati Ustavnom sudu. I ne, neće se riješiti do izbora. Neće. Jer i predsjednik Ustavnog suda isto tako osoba koja, kako da kažem, je u komunikaciji sa onima koji sve ovo određuju. Dakle, mislim, kažem, sve institucije su zarobljene i sada je i USKOK pao. Sada je i USKOK pao. I ne možemo više to rješavati nikako drugačije nego na izborima. Nikako drugačije. Nemam više nekog drugog načina. Kažem, institucionalne načine smo probavali cijelo vrijeme. Do institucije više niko ne drži. Ustavni sud nije reagirao na očite neustavnosti koje su se događale ovdje u Saboru zadnje 3,5 godine. Rekao je da ok, sve ok. Izmjeni zakon, ok. Znači, ne možemo ni na to računati. Ja? Dakle, jedino na što, na ulicu, pokazali smo, došlo je 11-12 tisuća ljudi ovdje reći jasno i glasno što misli o izboru Turudića, jel iko reagirao? Niko. Znači, jedino što nam preostaje su izbori.